Još dva takmičara pobegla iz Elite 8 vanredno stanje u Šimanovcima, evo o kome je reč. Niko ovo nije očekivao. Niko nije očekivao jučerašnje filmsko bežanje Mione Jovanović i Nenada Aleksića, še nakon samo tri meseca od početka osme sezone Elite. Međutim, ni se izgleda nije završio na popularnom Instagram nalogu koji se bavi realitijem i njihovim učesnicima osvanula je nesvakidašnja tvrdnja, a to je bekstvo još dvojice učesnika. Sudeći po komentarima gledalaca koji su se nizali na gore pomenutom postu, u pitanju su Nikola Škatarić, Najo i Marko Zec. S obzirom na to da se niko iz produkcije ružičaste televizije nije još uvijek oglasio, ostaje nam da verno pratimo Pink i saznamo o čemu se tačno radi.